Kad spominjemo predsjednika Milanovića, svašta je pričao, kao što ste rekli, dugo ga nije bilo, po otprilike 30 minuta to trajalo. Između ostalog spominjao je vaše europske ambicije, nastavno na priču o Charles Michelu koji je najavio da će izaći na europske izbore, dakle ostaje tu prazno njegovo mjesto, pa se spominje Viktor Orban, jeli, i kaže predsjednik Milanović što se s tim želi u Europu spriječiti, kaže da ste vi zapikirali mjesto Charles Michela kojeg naziva šefom sale. Jeste li zapikirali to mjesto, imali tu ikakve istine ili možete reći da vas ne zanima ta pozicija ili neka druga u ovom trenutku, odnosno naredno neko je? Ne, ja sam čuo da bruje evropski NATO krugovi da je Milanović kandidat za glavnog tajnika NATO-a. Da on želi naslijediti Stoltenberga. Stoltenberg nakon eto godina i godina produljenja ipak je odlučio ne biti više glavni tajnik NATO-a. Ja mislim da se on zapikirao na to njegovo mjesto. O tome će se odlučiti prije samita, to velikog pobjedničkog samita NATO-a u Washingtonu, dakle NATO će imati tada, koliko se ja sjećam, 75 godina i to je to. I ja mislim da već hrvatska javnost, građani, svi ovi koji rade, brine koliko im je plaća, kolike su im naknade, da li im je sada veći dječji doplatak, da li su investicijskom kreditnom rejtingu, koliko su kamate, kako će skrpiti kraj s krajem, moraju početi biti u mrtvom strahu da li će Milanović otići prije kraja mandata. Ja mislim da je to glavno pitanje. Što se tiče Charlesa Michela, što se događa u trenutku, dakle kakva je procedura, evo možete nam to pojasniti u trenutku, ako on zaista ode u Europski parlament, dakle imamo prazno to mjesto prije samih izbora, što se tada događa, kako se to mjesto popunjava, kako se to rješava to pitanje? To je pitanje koje nema nikakve veze sa Savjetom za Slavoniju, Baranju i Srijem. Oni koji čitaju novine strane, a nisu u nekakvoj političko-komentatorskoj sprezi sa Milanovićem, možda o tome nešto znaju, a možda i ne znaju dovoljno. Budući da ja nisam imao vremena jer sam bio ovdje i radio, razne ljudi koji planuju, ne mogu komentirati. Dobro, dobro se razumijete u to kako to funkcionira u Europskom vijeću sigurno. Samo možete li pojasniti onim gledateljima koji možda ne prate strane medije, koji ne znaju što će se sad dogoditi, ako šali želu? Mogu, ali ne danas. Jeste li vi zainteresirani za tu poziciju, odnosno je li to negdje u vašim planovima bliske budućnosti? Pa moj plan pobijediti ponovno na izborima i to za Hrvatski sabor, za Europski parlament, a nadamo se i predsjednički. Ako se to dogodi, vi nećete napustiti stranku u tu poziciju, nego ćete ostati u Hrvatskoj, dakle i sljedećih nekoliko godina? Znate što vam je jako važno u Hrvatskoj? Vidim da to nije sad samo njegova tema, nego tema ostalih, ali da to na neki način kažem. Dakle, imate narativ oporbe koji 8 godina meni govore da idem u Brisel. Ja 8 godina slušam u Saboru i od Milanovića istu temu. Šta nam to govori? A, bave se tračevima, dakle, taj čovjek sa mnom ne komunicira uopće, mi nemamo nikakav kontakt već oko, vjerojatno 2 godine, osim nekog usputnog razgovora na Sinjskoj alci. Ako neko takav kategorički tvrdi koje su moje ambicije, to znači da ta izmišlja. Moramo to isto demistificirati. Zato je kad neko izmišlja, kad neko govori o nečijoj privatnoj orijentaciji, kad neko, koliko vidim sada što su mi poslali, potiče jedan broj ljudi u pravosuđu da po de lege ferenda, onaj koji će se donijeti, slobodno krši zakon i jamči im pomilovanje. Kako mi tu političaru govorimo. Govorimo nekome ko prije svega nema što raditi, ko se hrani nekim tračevima kojih nema. Ja to osim njega još nigdje nisam čuo, ni izašao neki politiku, ni izašao Financial Times, ni izašao nitko. Dakle, izlazi samo neko ko je jako opterećen, ko je zavidan, ko valjda ima neke noćne more. Meni djeluje da on i ova ekipa, recimo iz Mosta, navodno oni imaju isto presicu na tu temu, ja ne znam šta je njima. Oni valjda kad zaspu, onda sanjaju meni kako da me se riješi. Ako već to ne može napraviti bezuk, vam neko ispere mozak da dođe teroristički napad napraviti na Banske dvore, ako nas ne mogu dobiti na izborima demokratski, onda, aj molim te, odi u Brisel samo da ti se riješi. Znači, to je ekipa o kojoj mi govorimo. I ta ekipa je ta druga Hrvatska, Hrvatska koja bi rado kršila zakone, Hrvatska koja bi se nakon plandovanja vratila pa pljuckala po ljudima koji rade i uz to otkrivala seksualnu orijentaciju. Zamislite samo na tren da je to napravio recimo neko iz HDZ-a ili ja kao predsjednik vlade i da je počeo prozivati kolega iz, ne znam, SDP-a. To
kolega iz te i te stranke, to novinar iz te i te stranke, iz tog i tog lista je taj, urednik taj i taj. To je bio skandal. To je bilo čudno. I zato tu politiku dvostrukih standarda moramo stalno razotkrivati. Mi smo u vježbi razotkrivanja. Ima li ikakve istine u tome da se, kažem,